Dobra, to je to, to je to, pane. Nalazimo se na lokalitetu Šematori u Danilu, pored crkve Svetog Danijela, odnosno na današnjem groblju, a koje je to bilo i kroz niz stoljeća, barem negdje od 9. ili 10. Međutim, ono što nas zanima u ovom trenutku su oni raniji ostaci rimskog razdoblja i to smo i pronašli još prošle godine, a ove godine imamo i niz novih informacija. Ovo je prag vrata neke vrlo velike građevine jer su njegove dimenzije dužina od otprilike 3 metra i debljina od negdje pola metra. Pa su onda vrata morala biti jednako tako monumentalna. A imamo i novi nalaz ovdje. A riječ je o ulomku jednog isto tako monumentalnog i vjerojatno dosta visokog stupa. Sličan je stup pronađen 50. godina kada su ovdje u biti započete istraživanja suradnjom Instituta za arheologiju iz Zagreba i Šibenskog muzeja. Naša sadašnja istraživanja na neki su tako način nastavak tih istraživanja i naši novi nalazi i ti stari nalazi nekako će se sada spojiti i dati nam malo konkretniju i bolju sliku toga razdoblja. Nam je zadnji dan za ovu godinu, tako da smo malo u žurbi. Preliminarno, bez ovih detaljnih analiza. Po pierwszej może pierwsza 30.